Pa mi ne možemo očekivati ništa drugo od posjenka četničkog vojvode. Ali to su trebali znati oni koji danas upravljaju Hrvatskom državom. Oni su to trebali znati. Im su trebali postaviti uvjete. I on se nije kao takav treba uopće pojaviti u Hrvatskoj. Najžalostnije od svega su dvije stvari. DP kaže da na to nema komentara. I govore da je dobro što je eto Vučić priznao teritorijalnu neovisnost, suverenost Ukrajine. Pa ja bih im preporučio da se bave Hrvatskom. Ako žele se baviti Ukrajinom, onda nek idu u Ukrajinu. Ali mislim da bi ih trebalo prvenstveno zanimati ono što se događa u Hrvatskoj. A tu šute. Ljudi koji su branili ovu zemlju danas šute i govore da nema komentara. A najveći diplomatski, politički, ljudski gaf ove vlade je što je odšutila lekciju koju im je dao posjenak četničkog vojvode neki dan u Dubrovniku, usred Dubrovnika, ali nakon toga najveći fail ove vlade je da zbog istog tog čovjeka oni mijenjaju ugovor koji trebaju potpisati, dokument koji trebaju potpisati, gdje on njima docira i objašnjava što će stati u ugovoru. Pitanje, no, to istina je važno. Činjenica je da je predsjednik vlade komunicirao jedno, komunicirao vojnu pomoć, a da to u tom sporazumu ne postoji. Dakle, Andrej Plenković je otišao sa jednom misijom u Dubrovnik, vratio se sa izmijenjenim dokumentom nazad. E, to je drugi najveći diplomatski i politički gaf ove vlade. A sve ono što čemu smo svi mogli svjedočiti, govori zašto se to dogodilo. Nama je posjenak četničkog vojvode održao lekciju u Dubrovniku, a sve to je na kraju dozvolio predsjednik vlade.